Poštovani slušatelji i gledatelji radiotelevizije televizije Herceg Bosne, cijenjene broćanke i brotnjaci, srdačno vas pozdravljam. Poštovanje, ja sam Ivica Jerkić, nositelj liste Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine za općinsko vijeće Čitluk. Na listi je 30 kandidatkinja i kandidata. Lista je jako dobro uravnotežena i po dobi, i po spolu, i po teritorijalnoj zastupljenosti. Posebna je jer imamo iskusne vječnike, ali i veliki broj stručnih, sposobnih, čestitih i visoko obrazovanih mladih ljudi. Osobno sam dobio čast i privilegiju predvoditi jednu takvu listu. Kroz dugogodišnju profesionalnu vojnu karijeru stekao sam iskustvo u vođenju i komunikaciji s ljudima, stvaranju organizacija i kreiranju projekata. U budućem općinskom vijeću funkcionirat ćemo kao jedan složni tim. Svatko će imati slobodu izražavanja ali i mogućnost kreativnog djelovanja. Promovirat ćemo kulturu dijaloga, transparentnost i otvorenost. Naša vizija zajednice je općina u kojoj će se svatko osjećati sigurno, poštovano i uključeno. Ključni ciljevi i prioriteti su poticanje investicija i poduzetništva, stalna suradnja s našim gospodarstvenicima, administrativno rastrećenje i zajednički rad na ostanku mladih ljudi modernizacija prometne, energetske i digitalne infrastrukture, potpora lokalnim kulturnim manifestacijama, zatim unaprijeđenje zdravstvene infrastrukture, socijalna inkluzija, razvoj turizma te promocija veza između turizma i vinogradarstva kao stupova našeg razvoja. Briga za branitelje, jačanje uloge mjesne zajednice i posebno čuvanje identiteta naše duboke osobnosti Svetišta Kraljice Mira u Međugorju. Dragi žitelji Brotnja, 6. listopada su izbori za načelnika općine Čitluk i općinsko vijeće Čitluk. Kandidat HDZ-a za načelnika općine Čitluk je gospodin Marin Radišić, diplomirani ekonomist. Gospodin Radišić je u prethodna dva mandata pokazao da je pošten, odgovoran i principijelan čovjek. Zato vas pozivam da na listi za načelnika općine Čitluk zaokružite broj 2, gospodin Marin Radišić. Jer to je siguran izbor. Također vas pozivam da na listi za općinsko vijeće Čitluk glasujete srcem i razumom i zaokružite broj 6 listu HDZ-a. Predstavljat ćemo vas posvećeno i predano i zajedno s našim ljudima na županijskoj, federalnoj i državnoj razini raditi u interesu našega brotnja. Brotnju danas treba kontinuitet. Kontinuitet vlasti, projekata i razvoja. Sve što smo rekli može se ostvariti. Kako? Brotnjo zna.